Još jedna u nizu težih utakmica nas očekuje i zahtjevnijih, vezano i za raspored koji nas je kačio u ovom prvenstvu. Svjesni smo i težine suparnika, svjesni smo bili težine ova prethodna tri kola. Svjesni smo bili da ćemo u hodu se i uigravati, da će nam igrači i dolaziti tako. I ovaj tjedan su dvojica novopridošlih igrača stigla u klub. To su Božo Mikulić na posudbi iz Hajduka godinu dana i Karlo Ulić na posudbi iz Beverena isto tako na jednu sezonu. Spomenuo sam suparnika koji je u početak prvenstva krenuo s novim trenerom koji je promijenio skroz stil igre. Pripremat ćemo se, odnosno već se jesmo pripremali kroz ovaj tjedan i da možemo odgovoriti na njihov visoki pressing, na njihova okomita dodavanja na kojima inzistira njihov novi trener. Preostaje nam još dva treninga danas i sutra. U kadru su svi igrači, osim ovih rekovalescenata, to je samo Božić koji je zadobio povredu aduktora na Rujevici i Ivan Jalo koji se polako vraća i radi individualno. Pa, pošto je šef rekao, još jedna u nizu teških utakmica na koju ja se nadam imamo spreman odgovor, radi se dobro cijeli tjedan, tako da nisu nam glave pale dole zbog toga što nemamo još boda na kontu, jer sami smo svjesni da smo imali tri jako zahtjevne utakmice, ali mislim da smo se iz utakmice u utakmicu dizali i da smo pogotovo na ovoj zadnjoj izgledali u većem dijelu utakmice jako dobro i to veseli i tu vidim nešto pozitivno, tako da mi ulazimo u ovu utakmicu sa maksimalnim fokusom i koncentracijom i da odigramo što bolju utakmicu i pred domaćim navijačima da i njih razveselimo i uzmemo ta željena tri boda, ako ne tri bod, tako da uglavnom razmišljamo pozitivno i vjerujemo u to što radimo. Hvala kolega. Pa Ivan je, dozirali smo njegov nastup na Rujevici, čak smo planirali i manje, ali obzirom na rezultat koji je bio negativan na poluvremenu, tu smo išli čak i u rizik, skroz napadački sa dva napadača, 45 minuta je odradio na odličan način, vratio se golom, očito da ova stanka koji mu zbog povrede nije utjecala ni na njegovu formu. Jednostavno je on igrač koji radi razliku u HNL-u i naravno da smo svi zajedno sretni što nam se priključio i vidjet ćemo još kroz ova dva treninga, ali ja sam 90% siguran da će on početi utakmicu u meni. Sad za nastavak sezone, da ćete njega postaviti kao neku fokalnu točku, s obzirom da svaki put se isplati kada on igra? Pa on je uvijek bio to što vi kažete i odlučili smo se i na igru sa dva napadača, to ćemo forsirati. Prilagodit ćemo sustav kao što smo i uvijek prilagođavali tipu igrača koji imamo u kadru. Znači ne preostajem ništa drugo, tri kvalitetna centralna napadača, znači Krstanović, Jupi, Lima, uvijek će dvojica biti starteri, ovisno o protivniku, ovisno o nekim našim taktičkim zamislima, tako da se i za ovu utakmicu tako pripremamo. A velima, Ivan nam je dodatan i motiv i podstrek i daje nam na samopouzdanju. Čitavoj momčadi 100 puta sam već ponovio da je naša momčad jedna sa Ivanom, a skroz druga bez njega. Pa dobro, oni su se priključili, Karlo je došao jučer, a Božo prije dva dana. Znači tu smo
isto ciljano dovodili, znači krilni vezni je Karlo igrač, na tim pozicijama smo deficitarni, to sam rekao i prije, imali smo samo Delića, Bogojevića i malog festivala Demu, koji je ono došao sa, ja bih rekao, i liga koja je razina niže ispod HNL-a, treba mu vrijeme prilagodbe i privikavanja na ovo sve i na trenažni proces i na ligu koju će igrat, koja je puno zahtjevnija. I Božo Mikulić je doveden na poziciju stopera, vezano i na, evo, ne znam kako će biti sa Tomislavom Božićem situacija, ali to je 2-3 tjedna sigurno pauza zbog ovoga duktera. Čekamo nalaz magnetske rezonance, tako da će samo zaoštriti konkurenciju u zadnjoj liniji. I vjerujem da je to do prijelaznog roka, vidjet ćemo još možda jedno ime ako se pojavi, ali mislim da smo sad ovime definirali praktički naš kadar za ovu polusezonu. Evo Gordane, kad je Hajduka, uvijek posebne utakmice, bilo u gostima, bilo kod njih, bilo doma, kako je ekipa spremna za ovu nakon tri poraza? Pa kao što sam rekao, naše glave nisu pale dole, mi vjerujemo ovo što radimo, mislim da na treningu da se ide jako dobro, da su svi maksimalno motivirani i fokusirani u naš cilj i motiva ne fali, jedan što dolazi Hajduk, pa što ste rekli, jedan to što nismo, još nemamo vod na ljestvici, tako da maksimalno fokusirani, maksimalno koncentrirani i da damo sve od sebe i da razveselimo naše navijače.